Kuma je vino popila, supa mene opila. Ove godine obilježavamo 10. jubilarni festival Istarske supe, ali prisjetimo se možda onih početaka tamo od 2014. kad smo krenuli sa prvim festivalom. Svakako bio tu jedan veliki, veliki poticaj i udruge Agrorovinj, ali i mjesnog odbora Rovinjskog selo, a danas svjedočimo stvarno jednom festivalu koji zauzima već jednu veliku pažnju i mjesto u Istri, u našoj regiji. Vjerovali smo od samog početka, ipak je bukaleta i supa nešto što nas spaja, nešto što je dio naše tradicije, naše kulture, tako da danas sa zadovoljstvom možemo reći da smo i puno toga i učinili u proteklih 10 godina.